O raspuštanju Sabora, to je odgovorna inicijativa, a kako je vaš stav o tome i je li on sad tajnik dobro ili Ono što je definitivno činjenica jest da je gospodin Plenković doduše ušao u rekord broja dana da je, da je tu preko puta. Međutim, ono što je definitivno rekorder da je u njegovim mandatima izmijenjeno najveći broj ministara i da smo se sada doveli u situaciju da je svaki put kad dođe ministar a priori ulazi u aferu i u određene kriminalne aktivnosti. Najbolji primjer vam je već sada ministar Paladina koji je iskoristio ministarsku poziciju kako bi na temelju, odnosno iskorištava je, kako bi vlasništvo nad obveznicama iskoristio za prodaju nekretnina koje ima na temelju obveznica, što je sada već predmet USKOK-a. Tako da mi smo definitivno za prijevremeno raspisivanje izbora i kao Most, kao stranka, mi smo spremni za te izbore. Tako da mi to podržavamo jer smatramo da ovo nije rekonstrukcija vlade, ovo je čista dekriminalizacija vlade i smatramo da ove pozicije koje se primjerice kreiraju za ljude poput Ćorića da ne bi smjeli imati mjesta u jednoj uređenoj demokratskoj državi kao što je Hrvatska. A što se tiče raspuštanja Sabora, vidimo da postoje dvije inicijative, pa postoje i dvije točke u petak kojima će se raspravljati. Prva točka je koja se tiče zahtjeva 7 klubova matom sa njegovog spektra, a druga točka je zahtjev praktički Mosta. Zašto niste tu u oporbi bili jedinstveni, odnosno zašto niste nastupili zajedno? Ma, zapravo i jesmo nastupili zajedno, jer to je samo pokazatelj da je oporba nezadovoljna sa radom vlade i da smatramo da je u ovom trenutku, dakle, vrijeme da se to raspusti, da se naprave izbori, jer određene, vidite samo i po samom euru, dakle, to je čista politička odluka, to nema veze sa nekakvim ekonomskim odlukama iz razloga što će današnje odluke utjecati na naš ekonomski standard za godine koje dolaze. U smislu da će jedina politička odluka koju ćete vi imati kad uvedete euro, da bismo bili konkurentni na tržištu, biti smanjivanje plaća i otpuštanje radnika. To je odgovor i na vaše pitanje. Dakle, ovo što sada radi gospodin Plenković. Takvi, pitanje obnove grada Zagreba i Banovine. Dakle, po tom pitanju se apsolutno ništa ne događa. Naši ljudi su nezadovoljni, naši ljudi iseljavaju i smatramo da je jedini način, dakle, da se pokaže da imaju legitimitet, su prijevremeni izbori. Ako je oporba jedinstvena, kako ste rekli, čemu onda dva zahtjeva i dvije? Pa treba sad pitati Sabor zašto su sad stavili obje rasprave na isti dan. Mi smo tražili konkretno tri ministra za koje smo smatrali da nisu u tom trenutku radili dobro svoj posao, da tražimo njihove zamjene. Nismo ni zadovoljni sa situacijom, dakle, osobe koje su došle na te pozicije i evo, imat ćemo priliku raspravljati o tome.